Veće Srpske nacionalne manjine Splitsko-dalmatinske županije svečanom sednicom u Splitu obeležilo je svoj dan. Na svečanoj sjednici Splitsko-dalmatinskog manjinskog vijeća, koja je započela minutom ćutanja za dva preminula vijećnika Dušana Stojanca i Milana Borovića, predsjednik vijeća Božidar Simić podnio izvještaj o radu za proteklu godinu, a potom uručio priznanja zaslužnim pojedincima, Predragu Kneževiću za rad na jačanju izgradnji vijeća i saborskoj zastupnici Anji Šimpragi za doprinos razvoju srpskih organizacija u Republici Hrvatskoj i izuzetnoj saradnji sa manjinskim vijećem Srpske zajednice u županiji. Aktivnosti vijeća su brojne, posebno nevezane za rješavanje komunalnih problema, pomoći povratnicima, socijalnih aktivnosti te realizaciji kulturnih sadržaja. U odnosu na druge manjine, mi smo se specifična manjina, jer mi živimo na cijelom prostoru ove županije, kako u gradskim sredinama, tako i u ruralnim sredinama. Ovi naši pripadnici zajednice u gradskim sredinama dijele sudbinu u svakom slučaju i većinskog naroda, tako da tu ne možemo ništa odvajati. Međutim, ovi naši pripadnici u selima, znači u ruralnim sredinama, imaju dosta problema oko infrastrukturnih projekata, neuređenih prometnica, nemanje vode, nezavršene elektrifikacije i tako dalje. Tako sve ono što im u ovom trenutku otežava život i smanjuje mogućnost jednog normalnog povratka tih ljudi. U ime županije i županijske koordinacije nacionalnih manjina okupljenima u Splitu obratio se i predsjednik vijeća Bošnjačke nacionalne manjine u Splitsko-dalmatinskoj županiji, ističući dobru saradnju i zajedničke probleme svih manjinskih vijeća na tom prostoru. Već smo tada uspostavili kontakt i komunikaciju vrlo iskrenu i vrlo korektnu i razvijali i nadograđivali do današnjeg dana. Problemi na koje mi nailazimo su općenito asimilacija, problemi vezano za ekonomske stvari, tipa stariji ljudi u ruralnim krajevima, to imamo svi isti problem. I treća stvar koja je po meni najvažnija i najveći problem, to je motivacija mladih da se uključe u našu manjinsku zajednicu. Nastavljajući dobru saradnju sa jedinicama lokalne samouprave u cilju poboljšanja položaja i života srpske zajednice, vijeće uskoro kreće sa planiranjem projekata za 2025. godinu, poručuje Simić. Jedan od osnovnih ciljeva naše vijeća da u tim sredinama, bez obzira koliko ima pripadnika naše zajednice koji su ili ovdje ostali ili se polako vraćaju, da im se stvore normalni uvjeti života na taj način da bi možda mogli doći neki drugi ljudi i u ovim svojim sredinama, dakle, su potekli otvoriti OPG-ove i početi živjeti, stvarati, zarađivati i sebe ponovo vratiti u mjesto odakle su oni potekli.